Kako sa kriptonovčanika Tangem isplatiti sredstva na vaš bankovni račun? To je bilo pitanje u večerašnjem live streamu koji je trajao više od 2 sata i odlučio sam ovaj odgovor izvući i posebno objaviti. Vjerujem da će biti od pomoći mnogim početnicima. I zato pogledajte šta sam odgovorio čovjeku. Video se nastavlja nakon 9 sekundi. Kako se radi isplata sa Tangema? Početničko pitanje je upravo došlo na kanalu Kripto teme i evo da objasnim čovjeku kako se radi isplata sa Tangema. Tangem je novčanik, prijatelju. Na Tangemu se čuvaju kriptovalute. Imaš Tangem, imaš stotine različitih brendova, različitih novčanika. Ti biraš onaj koji tebi najviše paše, koji ti najviše odgovara dizajnom, cijenom, kako god. Odabereš kakav god želiš. Ti na kriptomjenjačnici kupuješ kriptovalute, kriptomjenjačnice služe da se na njima kupe kriptovalute. Kad si kupio kriptovalute na mjenjačnici, ti kao svaki odgovoran ulagač ne želiš ostaviti svoje kriptovalute na toj mjenjačnici niti njima dati povjerenje da mjenjačnica čuva tvoje kriptovalute, jer oni služe samo za ono što im ime govori, mijenjanje. Ti si tada tvoje kriptovalute poslao na Tangem novčanik i tamo ih držiš. U trenutku kad odlučiš prodati te kriptovalute, kad ih odlučiš unovčit, kako kažeš, u fiat, u dolar, u euro, e onda ćeš odabrati neku mjenjačnicu, imaš ih jako puno na tržištu ponuđenih i vidjet ćeš koja mjenjačnica ima najbolje uvjete da bi ti unovčio ta sredstva. Uvjeti su da ima najmanji deposit fee. Mnoge mjenjačnice imaju deposit fee kad ti sa novčanika šalješ na mjenjačnicu, oni uzmu mali postotak kada ti ne znaš. Onda ćeš pogledati kolike su naknade za prodaju. Znači kad želiš prodati to u USDT, na primjer, koliki je tamo 0.001 ili 0, nemam pojma koliki je. Kad pročešljaš cijelo tržište i odabereš mjenjačnicu kao partnera na koji ćeš izvršiti prodaju, tada sa svog Tangem novčanika šalješ mjenjačnicu. Kad si prodao tu kriptovalutu po trenutnoj tržišnoj cijeni, ti si odlučio to sebi poslati na banku. Odeš na mjenjačnicu koja ti nudi tu mogućnost, imaš ih svakakvih, raznih, kakve god, svaka to skoro ima. Odeš na tamo u sučelje gdje se već treba kliknut i povučeš svoj novac na svoj bankovni račun. Kriptomat ima tu, ma mnogi, da sad ne nabravamo, 99 mjenjačnica to ima. Vrlo jednostavno, sa mjenjačnice ćeš onda povući na svoj bankovni račun svoja sredstva i to je to. Eto ga, nije moglo kraće. A ako kliknete ovdje, prebacit će vas odmah na naš news portal da vidite koje su najnovije vijesti i pogledajte i ovdje ostalom još neka videa ako ste u zaostatku, a mi se vidimo uskoro već u idućem.